Pozdrav svima, u današnjem videu ćemo vidjeti kako se ispituje jedan ovakav trofazni elektromotor. Tako da ne duljim, idemo odmah u video. Za početak ćemo skinuti ovaj gornji poklopac od motora, znači imamo za odvrnuti ova tu dva šarafa. Kada smo skinuli poklopac, najčešće opažamo ovakav spoj. Znači ovdje vidimo tri dovodne faze i ovdje su spojeni ovi namotaji sa bakarnim kratkospojnicima u spoj zvijezda. Ali to sad nije bitno, sad ono što vršimo je što ćemo odvrnuti ove tu bakarne kratkospojnike. Sad kad smo uklonili ove dvije bakarne pločice, možemo pristupiti ispitivanju ispravnosti ovog trofaznog elektromotora. Uzet ćemo mjerni instrument i stavit ćemo ga da mjeri otpor. Ja ću staviti područje, odnosno mjerni opseg od 200 ohma. Znači tu je jasno, jer crna mora biti uključena u kom, a crvena mora biti uključena tu di pišu ohmi. Znači crna je u kom, a crvena tu di pišu ohmi, znači za mjerenje otpora. I rekli smo mjerni opseg, evo ja sam stavio 200 ohma. Sad ćemo ispitivati, znači otpor između ove dvije točke, to je prvi zavoj, otpor između ove dvije točke, to je drugi zavoj, i otpor između ovih točaka, to je treći zavoj. Znači neki ispituju ovako, znači ovako i ovako, ali to je krivo i onda dobiju krive rezultate, jer se tako ne ispituje. Znači otpor od zavoji nisu spojeni ovako redom, nego je ovo prvi zavoj, rekli smo ovo je drugi zavoj i ovo je treći zavoj. A sad, koji rezultat očekujemo? Znači otpor od ovih svih zavoja, znači nije baš isti, ali otpori su tu negdje. Znači otpori moraju biti od ovih svih tri zavoja identični. Znači idemo to sad provjeriti. Stavit ćemo jednu pipalicu ovdje, drugu ovdje. Evo 38 ohma, dobro. Idemo sad ovo, znači jedna pipalica ovdje, druga ovdje. Evo 39 ohma. I još zadnje provjerimo ovdje i ovdje. Evo ga, 39 ohma. Znači otpori su tu negdje približni, znači ovaj dio je u redu. Sad ono što ćemo provjeriti je što ćemo staviti na veće područje, barem do megaohma. Trebali bi staviti najveća, ja ću evo staviti 2 megaohma, jer neki toliko nemaju pa da se ne osjećaju nesigurno. Znači stavite na najveće mjerno područje od otpora. I sad idemo provjeriti da li je neki od ova tri zavoja probio. Znači stavit ćemo evo recimo prvo ovdje, neki nemaju ovdje uzemljenje, neki imaju uzemljenje negdje dolje i ne vide ga, ali najbolje je evo zagrebat kućište. Mislim isto je da li ću staviti ovdje ili ću zagrebat kućište, ali evo provjerite na kućištu. Znači dobro zagrebite, da vidite da li je namotaj probio, evo ovaj nije. Onda idemo znači zagrebite dobro. Ovaj nije probio i ovaj tu evo nije probio. Znači zaključak je da je ovaj elektromotor ispravan. U sljedećem videu ćemo vidjeti kako se ovaj elektromotor spaja. Tako da eto, ja se nadam da je ovo nekome pomoglo, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!